donedavna ravnateljica Doma za starije i nemoćne Sveti Antun Nada Murganić nedavno je postala ministrica za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Korisnici doma sretni su što je njihova ravnateljica dobila tako visoku poziciju u hrvatskoj vladi, no istovremeno tužni jer ih je napustila. No ne moraju brinuti, jer su ostali u dobrim rukama i to poznate osobe. Naime, na mjesto vršiteljice dužnosti ravnateljice zasjela je socijalna radnica iz doma Štefica Ljubić-Mlinac. Dosadašnja ravnateljica postala nam je ministrica i na njeno mjesto vi ste kao socijalni radnik došli. Da. Pa evo, što vas očekuje, što ste uopće kao prvo zatekli ovdje i koji je plan za 2017. godinu za dom? Pa ja bih najprije htjela reći da sam ja ovdje dalje socijalni radnik, a samo imam ovlasti vršioca dužnosti ravnatelja na vrijeme najviše od godinu dana. U tom vremenu će se raspisati natječaj, pa će biti izabran ravnatelj na mandat od 4 godine. Prije svega ja ovdje radim 10 godina, tako da evo dosta poznajem tu ustanovu. Nekakvi veći planovi, ne znam ni sama sad za početak, jer doživljavam ovo svoje sad vrijeme nekako za sebe, moje nekako novo iskustvo, da vidim sad kako će to ići. Ono što je meni prvo je da mi zadržimo ovaj naš ugled koji mi imamo, da i dalje lijepo uredno poslujemo i najprije prije svega za to su, dakle ne može se to pripisati zasluga jednoj osobi, nego prije svega radnicima, dakle to je zapravo njihova zasluga. Gledajte, radit ćemo i dalje na održavanju doma, evo popravio se krov, dalje ćemo aktivno raditi s našim korisnicima, dakle održavati da i dalje imaju uvjete života u domu kao što su i imali. Jednostavno brinuti o tome da oni budu zadovoljni s nama kao što smo i mi s njima. Koliko je trenutno korisnika doma? 222 korisnika mi imamo. Imamo 150 vanjskih korisnika koji koriste usluge pomoći u kući i dostavu obroka. A zaposlenika? 70. Je li to dovoljno? Ne, nikad. Svagdje nam fali. I u kuhinji, i što se tiče medicinskih sestara, njegovateljica. Dakle, stalno osjećamo potrebu da bi mi bolje obavljali svoj posao kada bi nas bilo više. Da bi to bilo kvalitetnije, da bi se bolje mogli posvetiti našim korisnicima. Stalno se priča da je velika gužva na listi čekanja, već godinama. Pretpostavljam da se situacija nije ništa promijenila. Kako može jedna osoba, neka Karlovčanka ili Karlovčanin doći uopće u dom? Koliko treba dugo čekati? Pa najprije trebaju doći ovdje po popis dokumenata. Podnese se zahtjev, nema puno takve dokumentacije, probali smo to suziti i ide se na komisiju koja onda utvrđuje da li osoba ispunjava uvjete za smještaj u našoj ustanovi. Dostavimo to izvješće uredno našem budućem korisniku i vrijeme čekanja zaista je negdje okvirno možda 5 godina. Ne kažem ja da možda neko prije neće doći u dom ili će čekati dulje od 5 godina. Sve zavisi o tome kad čovjek također i želi doći u dom. Mi imamo sada na listi čekanja 2500 ljudi. Međutim, većina tih ljudi navodi da ne želi sad doći u dom, nego u slučaju ako bi trebalo. Znači, situacija nije tako strašna kao što izgleda. Pa gledajte, ima možda 150 ljudi koji kažu da bi ovaj tren htjeli doći u dom. Naravno da to nije puno u odnosu na 2500 ljudi, ali 150 je puno jer vi kad smjestite jednog, onda 149 ostane nezadovoljno. Da. Što se tiče smještaja, evo rekli ste i čujemo i mi od korisnika da je smještaj odličan, zadovoljni su, koliko soba ima i kakve su dvokrevetne, trokrevetne? Pa mi imamo na odjelu pojačane njege jedino trokrevetne sobe, odvojene po spolu, dakle odvojeno muške i ženske osobe. Imamo dvokrevetne sobe koje su predviđene za bračne parove. Međutim, ako nema dovoljno zainteresiranih bračnih parova za smještaj,
onda smo prisiljeni smještavati dvije muške ili dvije ženske osobe i imamo jednokrevetne sobe, dakle također na stambenom odjelu, koje su predviđene dakle za osobe samce koji su sposobni samostalno funkcionirati u sobi. To znači da, dakle, da mogu sami otići na jelo tri puta dnevno, da se mogu oni sami okupati, sami uzimati terapiju. I ono što se njima najviše sviđa, puno je sadržaja. Uh-huh. Kroz cijeli dan oni mogu zaista razne radionice imati, da, zbor. Pa, da, imamo pjevački zbor. Evo sad se pripremamo za naš božićni tradicionalni koncert. Imamo radnu okupacionu grupu koja radi na izradi raznih ukrasa i slično. Imamo dramsku grupu, cvjećarsku grupu, jednom godišnje nam izlaze novine, naš list Korana, dakle takozvana literarna grupa. Volimo ići na izlete, jednom godišnje si priuštimo izlet. Evo i zadnje smo bili, na primjer, i u akvatici. Tako da pokušavamo napraviti da ljudi imaju ispunjeno sadržajima tijekom dana. I ono najvažnije što sve pitamo, a bitno je novac, uh-huh, financiranje, kako stojite? Ili ima šta u blagajni? Pa dobro, držimo se. Držimo se, evo, tako da mi funkcioniramo, evo, mislim da je okej. Okay. Biće, znači, za 2017. za sve ovo što ste rekli, neke krpanja? Hoće. Mi smo snalažljivi, smatram da smo inače dobro organizirani, tako da mislim da će, eto, naravno pomoć županije, da, biti će, eto. Bez njih sigurno ne bi... Ne, išlo. Da, ne bi, evo, uvelika nam je to pomoć. Uz svu skrb koju korisnici dobivaju, svoje slobodno vrijeme vole provoditi na raznim aktivnostima koje su im omogućene. Jedna od njih je i pjevački zbor, na koji redovito dolazi 20 članova. Ovih dana naporno su se pripremali za božićne i novogodišnje blagdane. Zbor vodi poznati karlovački glazbeni pedagog i voditelj raznih zborova i sastava Mihajlo Šepa. Mihajlo Šepa, dugogodišnji dirigent brojnih orkestara i sastava, ne znam više, zborova, evo sad i zbor u Domu umirovljenika. Pa kako ide, koliko je članova?
Pa ima oko 20 članova, ovdje sam već oko 20 godina, eto radimo dva puta tjedno, prigodne programe, kao što sad je Božićne na redu, pa onda imamo svjetovne i tako malo. Eto, putujemo po domovima umirovljenika u Republici, tako da smo bili na ono od Osijeka pa do Krka, Siska, Zagreba i tako. Eto, malo se bavimo. I kakvi su ovi članovi zbora? Izvrsni, moram reći da su izvrsni, pristojni su, dođu uvijek na vrijeme, mislim da su vrlo, vrlo dobri, tako da je užitak sa njima raditi. Ja se nadam da ćemo još dosta dugo, eto, malo zajedničke trenutke, koliko imamo još. Da. Radili ste sa različitim dobnim skupinama, je li razlika velika između ovih starijih članova od djece i od mladih? Pa ja mislim da od starijih, jako starijih, jako mladih nema razlike. Da su svi oni početnici, može se reći, da svi na neki način imaju svoju simpatiju prema onome što rade. A tako se ja ponašam, dakle, moram se prilagoditi šta ću. Ali onda od iduće godine, opet, nakon nove godine, sigurno kreću probe. Da, naravno. Pa tako mi već 20 godina idemo iz probe u probu, iz prigode u prigodu i mislim da je to ono što nas ispunjava i ja se nadam da i oni koji se eto, na neki način priključi k nama imaju što naučiti, imaju da se razvrnode i da na neki način relaksacija bude obostrana.